Dragi moji fejsovci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje Zimskih faca. Kao što ste i navikli svakog radnog dana, sa vama se družimo u terminu od 17 pa sve do 18 sati. Ja se iskreno nadam da ste se udobno smjestili i da ćete se nama biti sve do kraja današnjeg izdanja naše emisije. I danas ćemo pričati o različitim temama, imaćete priliku vidjeti dosta interesantnih priloga, isto tako i detaljne izvještaje sa svjetskog prvenstva koje se održava u Kataru, a znate da je naša vrijedna ekipa u sastavu Nirvez Bašić i Vedad Čurković tamo i da svakoga dana u okviru našeg programa, ali i na našim društvenim mrežama imate priliku pogledati sve ono što se dešava i saznati sve aktuelnosti kada je u pitanju svjetsko prvenstvo, ali i naša rukometna reprezentacija. Upravo to vas danas pitamo, kako ste zadovoljni nastupom rukometne reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Znate naše brojeve telefona putem kojeg nas možete pozvati, znate za našu Facebook stranicu FaceTV Sarajevo putem koje nam možete pisati. Mnogo je reakcija bilo nakon utakmice sinoć koja je odigrana kada smo poraženi, nažalost, od reprezentacije Tunisa, ali ima još jedna utakmica na kojoj možemo zapravo pokazati da smo mi reprezentacija koja može pobijediti, iako smo do sada pokazali zapravo da možemo parirati svim ostalim reprezentacijama i da nam nekako nedostaje sreće, ali da nam nedostaju možda i malo bolje sudije koje će biti malo više na našoj strani. I rukometaši imaju jednako problema kao što su ih to imali i naši nogometaši na svjetskom prvenstvu u Brazilu. A za početak emisije, kao što ste i navikli, ću vam pročitati vremensku prognozu za danas, ali ćemo vidjeti kako će to vrijeme biti sutra. Naime, danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno oblačno vrijeme. Kiša je padala uglavnom u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. U ostalim dijelovima zemlje su registrovane slabe padavine. Temperature zraka izmjerene u 13 sati, na Bjelašnici -2, Kupres 3, Banja Luka, Bihać, Bugojno, Gradačac, Ivan Sedlo, Livno i Sokolac 6, Bijeljina, Goražde, Prijedor i Sanski most 7, Doboj i Tuzla 8, Sarajevo, Srebrenica i Zenica 9, Jajce i Mostar 10, Drvar, Stolac i Zvornik 11, te Trebinje 14 stepeni. Kada je u pitanju petak, sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje oblačno vrijeme sa kišom, a na planinama sa snijegom. Krajem dana u zapadnim područjima Bosne susnježice i snijeg su mogući i u nizinama. Obilnije padavine tokom cijelog dana se očekuju u Krajini. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Temperature zraka u Bosni između 2 i 8, a u Hercegovini jutarnja temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna temperatura zraka između 8 i 12 stepeni. U Sarajevu će biti oblačno sa kišom, više padavina bit će prije podne, a temperatura zraka između 3 i 7 stepeni. Eto, čuli ste kako nas to vrijeme očekuje sutra. Svakako nemojte napuštati svoje domove bez kišobrana, iako se desi da u toku dana prestanu padavine, kiša je najavljena tokom i sutrašnjeg dana. A na samom početku naše emisije pogledat ćemo prilog koji je pripremila draga kolegica Lana Stanišić. Naime, u odboru za dodjelu 6. aprilske nagrade grada Sarajeva stigao je prijedlog da se istaknutom BiH slikaru i grafičaru Safetu Zecu dodijeli ta nagrada u 2015. godini, s obzirom na to da je kao jedan od najznačajnijih BiH umjetnika ostvario veliki doprinos afirmaciji našeg grada u regiji i svijetu. Osim velikih slikarskih dijela Safeta Zeca, njegova direktnost, iskrenost i njegovo insistiranje na humanizmu te njegova emocionalna uključenost u sve što se dešava oko njega ga svrstava u sami vrh likovnih stvaralaca, ne samo u regiji, već širom Evrope. Danas je odboru za dodjelu 6. aprilske nagrade grada Sarajeva upućen prijedlog da se istaknutom bosansko-hercegovačkom slikaru i grafičaru Safetu Zecu dodijeli ta nagrada u 2015. godini. Uzimajući u obzir činjenicu da je kao jedan od najznačajnijih BiH umjetnika ostvario značajan doprinos afirmaciji grada Sarajeva u regiji i svijetu. Predstavljanju njegovog dijela Skidanje Isusa s križa u centralnoj rimskoj Isusovačkoj crkvi u kapeli Della Passione krajem septembra prošle godine prisustvovao je i Papa Franjo. Tim činom je Safetu Zecu, Bosancu i Hercegovcu, bosanskom Mikelanđelu, odata velika čast, ali i ispunjen dječački likovni san da pripada velikoj plejadi umjetnika figurativnog slikarstva, navodi se u saopćenju Gradske uprave Sarajeva. To je zaista specifičan, jer odnosno svi mi zapravo uvijek gledam i uvijek sluškujem. Sve ono što dolazi iz moga grada, iz moje zemlje ima potpuno drugu jednu, znate. Ja imam već neke godine i za sobom imam i aktivnost i priznanja zaista, ali svaki put se vraćam, zapravo svaki put osluškujem, dakle to je potpuno neuporedivo, zapravo sve možete priznanja svijeta dobiti, ali ta mali fokus na taj grad u kojem je sve počelo, u kojem sam ta zemlja do koje mi je stalo i koju sam mislio i zamišljao i pravio i sanjao i tako dalje. Prema tome, nemjerljivo je to i zaista svaki put kad imam taj eho, kad imam odgovore iz moga grada, zapravo to je potpuno novo i potpuno drugačije od svega ovoga. Znate, ona je više vezana za vaše nastajanje, rođenje, nastajanje, vaše djetinjstvo, vaše, to su sve stvari koje vas određuju, koje vas formiraju. Dakle, teško je to izraziti zapravo, pogotovo za ljude umjetnike koji to uzmu kao svoj nekakav centralni, zapravo inspirativni i misaoni materijal koji cijelo vrijeme varirate, elaborirate i tako time se bavite zapravo. Zaista Sarajevo je, ja sam govorio uvijek, znate, kad sam dolazio iz Zenice, kad sam studirao u Beogradu, pa u nekom novembru i u nekom januaru, nema gore grada sa tim smogom, sa maglama, sa, znate, ali već kod Podlugova ja sam počinjao drhtati zapravo, počinjem se uzbuđivati, to je neobjašnjivo zapravo šta je. Evo, čuli ste reakcije gospodina Zeca kada je u pitanju prijedlog dodjele 6. aprilske nagrade grada Sarajevo upravo ovom istaknutom slikaru iz Bosne i Hercegovine. A rukometaši Bosne i Hercegovine su izgubili sinoć utakmicu na svjetskom prvenstvu koje se održava u Kataru protiv reprezentacije Tunisa rezultatom 27:24 i upravo ovim porazom izgubljene su šanse za prolazak u drugi krug prvenstva, ali su rukometaši složni u jednom. Ne treba se predavati. Svi koji su pratili utakmicu mogli su da primijete i katastrofalno suđenje, a vi ćete u nastavku vidjeti svakako i reakcije naših rukometaša, vidjet ćete i preskonferenciju koja je održana nakon utakmice. Ono što je nekako možda i najpopularnije na svim društvenim mrežama jesu reakcije naših rukometaša, posebno Benjamina Burića, koji se možda posebno istakao kao jedan od najboljih reprezentativaca, koji je rekao da zapravo naši reprezentativci nisu izgubili od reprezentacije Tunisa nego od sudija. Saznajte u nastavku šta su to rekli na preskonferenciji. Vlado, molim. Ivane, mora neko. Ma šta ću, pa vidjeli ste sami sve, brate, uzeli su nam pobjedu iz ruka ljudi. Ja ne mogu da vjerujem da se ovo može ovako suditi na jednom svjetskom prvenstvu. Da zadnji 5 minuta, da tako traži još nisam vidio, ne znam koji. Da. Pa naravno da nema, kad je to sve s namjerom. Drže i ljudi cijelo vrijeme u igri. Ne daju nam da se odlijepimo, ne daju nam ništa. Njih puštaju da prave grube faule, nas na svaki grub faul isključuju. Nemoguće. Jednostavno ne mogu analizirati igru kad sam ovako razočaran na suđenje. Iz ruka ti, znači, uzmu pobjedu. 24-22, zadnjih 5 minuta je da se ovako nešto desi. Nemoguće. Pa, želeo prvo da ja vas pitam, šta mislite konac je večeras pobjedio? Ova dvojica ljudi u Crnomilu, ova cijela ekipa Tunisa. Mislim, mi jesmo mala država prvi puta prvenstva, ovo što se gleda u životu nisam doživio ovakvu krađu. Znači, imali smo, ne znam ja koliko, možda 15 isključenja, znači imali su penala, još samo su trebali da ubacuju loptu, mjesto njih. Na kraju opet nismo uspjeli utakmicu privesti kraju kako treba, valjda je to, ne znam, može se sigurno to pripisati na iskustvu, na velikim takmičenjima i sudije su par puta pogriješile na našu štetu, nismo uspjeli meč privesti kraju kako treba i to je to. Šta znam. I ne treba se predavati, mi smo ovo čekali dugo godina, ovo je vrhunac reprezentacije ikad, tako da ne treba ovo sve gledati ni toliko negativno. Mislim da nas niko nije nadigrao, treba dići glavu, kontinuitet treba održati. Nadam se da ćemo na sljedećem takmičenju steći to potrebno iskustvo i imati veću ulogu. Pa možda i veći respekt od sudaca prema nama. Toliko. Hvala. Dobro, sigurno vidi se da smo potonuli u silne želje i juče i danas. Nismo mi toliko jaki da možemo nekog da pobijemo, da budemo bolji za 5-10 golova u ovom sastavu sa ovim problemima što smo imali. Mi smo možda bolji za 3-4 gola. Teško je to sve, 3-4 puta se vraća protiv Austrije, 3-4 puta se vraćaš protiv ovih. Ja sam jedno uspio da sačuva mir na klupi, on se već eksplodirao na početku. Osjeti je nepravda, već znaš. To je da teško umiriti, da pobjeđuješ golovima, odbranom, kontrom i tako dalje. Jako je bilo teško sačuvati mir. Ja sam bio maksimalno skoncentristan da ne uđemo u nervozu i tako da to smiriš koliko možeš, ali bilo je teško, jako teško držati. Osjeti se, vide, oni osjeti da je to nepravda. Ružna 24-22, da je bilo razloga, da, 2 minuta priznao ja, nije problem, ali ne mogu priznat. Bio sam stajao sa kredine i ne mogu priznat, vidim da je očigledno nešto drugo. Juče sam poništa 3 gola, nisam riječ pregovorio. Utakmica je bila ravnopravna, vidjeli ste, mislim, mi smo krenuli jako, Bosna je imala, kako se zove, rješenja protiv naše 5-1 odbrane, igrali su sa lakoćom na 2 pivotmena, odigravali su bekovi, mi smo dozvoljavali, možda takvu igru, ali oni su odigravali na liniju, imali su jako 1-1, kako se zove, golman je odbranio nekoliko lopti, prelazili su ono i ubojstvo, mi smo prelazili, završnica je bila takova da smo mogli i da pobedimo i da izgubimo, mi, kao Tunis, evo sada govorim, ili Bosna da pobedi ili da izgubi. I sigurno da u tome je najveću ulogu odigrao naš golman. Tu nema sad daljnjega. Može da se govori nešto sudija, može da se govori, kako se zove, protivnik, može da se govori taktika 6-0, 5-1 čovjeka na nekome ili nešto, ali kako se zove, tu je u 2 čiste lopte i odbranio 2 zvicera velika, ne, kako se zove, i to nam je dalo snagu i rezultat. Evo, čuli ste reakcije naših rukometaša, ali i selektora rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine, ali i Bosanca selektora reprezentacije Tunisa. U svakom slučaju mi naše rukometaše trebamo podržati, trebamo im se zahvaliti na svemu ono što su pružali na terenu i svakako da se nadamo da ćemo imati priliku opet otputovati na jedno ovako veliko takmičenje. Ne zaboravite da ima još jedna utakmica protiv reprezentacije Hrvatske i treba se nekako dostojanstveno i oprostiti sa ovog svjetskog prvenstva i ne smijemo zaboraviti da je ovo historijski uspjeh naše rukometne reprezentacije i da smo prvi put na ovako velikom takmičenju. A sa mnom u društvu je i moja prva gošća za danas. U pitanju je Merima. Merima, dobar dan i dobro mi došla. Hvala lijepo na pozivu. Dobar dan vama i svim gledalcima televizije FES. Ovom prilikom ja bih, ako mogu, da pozdravim i da čestitam našim rukometašima na stvarno izuzetnom uspjehu. Posebno mi je čast i zadovoljstvo što sam pratila sve naše utakmice i mogu reći da sam ponosna, posebno zbog toga što jedan naš gore list, Alen Ovčina, koga lično poznajem, koji je osvjetla obraz Tuzle i naše reprezentacije. Čast mi je poznavati ga, a naravno i čestitke i ostalim rukometašima. Da, evo dokaza da zapravo žene prate sport. Pa dobro, ja nisam toliko ljubitelj sporta, ali utakmice reprezentacije, kada igraju na nekim velikim takmičenjima i normalno kada su neke kvalifikacije, da li to bio rukomet, košarka ili futbal, jako mi to smeta, jako strašno utiče na mene, ali trudim se da to ispratim i da navijam svim srcem koliko god mogu. Treba podržati naše momke da ostavili se srce na terenu. Uvijek, uvijek, zato što znam kakav je veliki pritisak i veliki stres kad imate veliki neki zadatak ispred sebe, kada ne igrate samo za sebe, nego za cijeli tim i za cijelu svoj grad, za svoju porodicu, za svoju državu. To je veliki teret. Ali evo, vratit ćemo se mi priči kada je u pitanju muzika i kada je u pitanju ono zapravo čime se vi bavite. Vi ste našim gledateljima poznati po emisiji Sav taj sevdah, ali svakako da ste i od ranije svim našim gledateljima poznati s obzirom na vašu muzičku karijeru. Jedan period vas nije bilo, sada ste tu kao samostalni, pjevate i uvijek se nešto novo dešava. Pa da, jeste. Meni je uvijek čast i zadovoljstvo doći na vašu televiziju i vaše emisije, posebno emisiju Sav taj sevdah, jer je sevdah nešto što njegujem od malih nogu. Pa eto, bilo je priče u zadnjoj emisiji Sav taj sevdah koja je bila negdje u novembru na programu da ću svoj novi projekat i svoje nove planove promovisati u emisiji Jesenje face, pa jesen je prošla. Došla je zima, konačno je došao red i uskladili smo termine, ali nažalost zbog tehničkih nemogućnosti ne mogu da otpjevam pjesme koje sam planirala da publici predstavim ove godine. To je nešto novo, nešto stvarno što nikad do sad nije viđeno na ovim prostorima, pa se nadam u nekoj drugoj prilici, u nekoj drugoj vašoj emisiji da ću moći doći ja. Ako ne sve tehnički problemi, problem je samo studij i koncept emisije, ali svakako da ćete imati priliku to predstaviti. To sam i mislila. Ako ne cijele klape, da dođu sa mnom, makar ja da dođem i da predstavim, jer je to stvarno nešto novo što će gledalci i slušalci imati prilike da vide i da čuju. Zapravo jednu pjesmu mogu još čuti na internetu, na YouTube-u. Merima Džafić i Klapa Merak, pjesma Emina, obrada pjesme Alekse Šantića, Emina, koja je u nekom baš novom dalmatinskom ruhu. I to je nešto što ću ove godine prezentirati našoj, a i hrvatskoj publici. To je radioproducent Darko Kalogjera i ubrzo treba da izađe album za bosansko i hrvatsko tržište. I eto, standardne aktivnosti tipa nastupa i promocije tog albuma će uskoro da uslijedi, nadam se, sa mnom i sa klapama. Da, evo, to je zaista jako interesantna kombinacija vas i klape, pa evo, otkud ideja zapravo za nešto takvo? Pa da, ja sam bila iznenađena idejom zbog toga što nikad do sad se sa tim nisam susretala. Ja sam naviknuta kao i svaka Bosanka da pjevam tradicionalni sevdah koji sam učila od malih nogu slušajući ploče Hanke Paldum, himze Polovine, Safeta Isovića, Zehre Deović i takav sevdah ja inače i pjevam, što su vaši gledalci imali prilike čuti u emisiji Sav taj sevdah. Ali eto, nekako nenadano je gospodin Darko Kalogjera došao do mene, do mog broja, do mog e-maila i pitao me da li bih htjela to da probam tu neku, hajmo reći, eksperiment. Pretpostavljam da to vrlo interesantno zvuči. A da li je bilo teško? Pa jeste, bilo je malo teško se uklopiti zbog toga što su baš nekako drugačiji aranžmani, drugačije su melodije, drugačiji su načini pjevanja, ali ja sam odmah rekla na početku da ne mislim podilaziti nekim drugim stilovima i pravcima, da ću se truditi i ako to bude dopuštala ta njegova koncepcija, da pjevam svojim tradicionalnim načinom pjevanja. I eto, prve reakcije publike na pjesmu koja nije još nigdje bila u medijima osim na internetu, reakcije su pozitivne. Ima tu uvijek onih skeptičnih, onih ljudi koji su navikli na tradicionalni sevdah, kojima se nikakve novotarije u sevdahu ne sviđaju, ali sve je to okej. Sve je to okej i ja se slažem i poštujem te mišljenja i te ukuse, ali kad sam čula od ljudi koji se bave tradicionalnim sevdahom i posebno od mojih roditelja koji su veliki sevdalije i veliki kritičari, kad se njima to svidjelo, onda sigurno će se svidjeti još pola Balkana će svidjeti te pjesme i jedva čekam da izađe tih 12 pjesama, od kojih ima dosta nekih starih pjesama, dosta pravih sevdalinki, tako da će to biti nešto i za mlađu i za stariju publiku i objediniti Dalmaciju i Bosnu i Hercegovinu. To će baš, nadam se, se svidjeti. publici. Da, svakako. Evo, kada ste spomenuli zapravo različite stilove, eksperimentisanje i možda uklapanje u različite stilove, vi ste kroz svoju karijeru zapravo pjevali različitu muziku i pjevali ste različite stilove. Bilo vas je svuda. I danas to radite. Da li je to zapravo zbog ovog cijelog sistema u kojem živimo, komercijalne muzike, možda toga kako doći na BiH muzičku scenu, ili je to zapravo vaša želja za eksperimentisanjem i možda probavanjem u različitim vrstama da vidite zapravo šta vam odgovara? Ne znam, ja sam tog mišljenja da svako ko se bavi muzikom i svako, mislim, ko voli muziku, da muziku ne dijeli na stilove i žanrove, nego dijeli je na dobru i lošu muziku. Zato što sam, eto, kako sam i rekla, od malih nogu odrasla na sevdahu, a kasnije uslijedilo nadogradnja sa zabavnom muzikom, stranom muzikom, tako da sam ja u svojoj fonoteci imam, volim slušati u slobodno vrijeme od klasike do sevdaha, od Michael Jacksona do Whitney Houston, od Silvane do, ne znam, Annie Beckte. I sve to trudim se da nekako to upakujem u neki svoj stil i da predstavim našoj publici, jer zaista vrijeme je takvo da više nema, maltene gotovo se izgubila granica između narodne, zabavne muzike, sevdaha, sve je to nekako izmiješano. Turbo folka, sve je to tako. Pa da, i tu je sve izmiješano, pomiješano, neki i ove nove načine pjevanja sevdaha, neki džez, taj sevdah, neki i to smatraju danas turbo folkom, neki strogi muzički stručnjaci i kritičari, tako da baš toliko ne robujem tim kritikama, nisam toliki pobornik, jer sam baš vidjela da mi je bitno kako ljudi reaguju na to. A ako se to meni sviđa, a mislim kroz svoju 10-godišnju karijeru od zabavne muzike, od festivala, takmičenjima na pjesmama, Eurovizije u Sarajevu i tako, da sam vidjela da od svega pomalo to ljudi vole slušati. Da danas publika od 7 do 77 godina voli slušati i zabavnu muziku i sevdalinku i vole slušati i turbo folk i stranu muziku. Sve to nekako ja pomiješam i to izvodim i na svojim nastupima, a trudim se to nekako upakovati lijepo, da to fino, lijepo zvuči, da ostavi neku trajnu vrijednost i na mojim pjesmama. Tako da su i moje pjesme na mom albumu koji je izašao prije 2 godine i ova nova pjesma Ljubomora koja je izašla prošle godine, sve je to miks i sevdaha, tamburaških melodija, pop muzike, narodne muzike, starih pjesama 80-ih godina, tako da ja jednostavno ne mogu se odlučiti za jedan stil. Možda je to mana, možda je to dobra osobina, vidjet ćemo. Vrijeme će pokazati, ja još vidim da publika dobro reaguje na to. Ne želim da se baš toliko posvetim ovom novom, modernom turbo folku. Nisam takva osoba koja će prodati svoju dušu i svoj sluh za zaradu nekoj slave i novca, ali eto, pokušavam malo koketirati sa svim tim, bilo da je to zabavna folk muzika, pa hajmo reći i turbo folk i narodna muzika, ja to sve pokušavam svesti na neku normalnu, ugodnu uhu kombinaciju, pa ljudi su dosta zadovoljni. Evo, rekli ste da ste dugo na sceni, da je zapravo više od 10 godina iza vas i evo i dan danas se trudite, snimate, radite, nastupate. Pa koliko vi smatrate zapravo da su možda ove instant zvijezde, raznorazna takmičenja nekako možda poremetila kompletan taj tok ljudi koji se dugo bave muzikom i da su možda oni nekako u prvom planu nego ljudi koji su toliko na sceni, toliko se trude za našu scenu? To je jedna baš kompleksna tema o kojoj možemo razgovarati više dana. Još uvijek ne znam odgovor na to pitanje, zbog toga što svakim danom vidim neke prednosti i neke pluseve koje se dešavaju vezano za te instant zvijezde, za takmičenja tih talent show programa i tako, ali isto tako vidim velike minuse. To sve što brzo uzleti gore, brzo i sleti. Tako da, ne znam, možda kad bih imala priliku, kad bih imala manje godina i kad bih kretala u ovo sada vrijeme, opet ne znam da li bih se odlučila da krenem ovim istim putem koji jesam sad, zato što nije teško otići u vrh, teško se zadržati. A ja ipak se dugo godina držim na nekoj toj sredini, uvijek svugdje me ima, dozirano, pomalo, znaju me ljudi, mislim, ko želi da zna, ko želi da me čuje i da zna, uvijek će me naći i znati gdje sam, gdje se nalazim. A ljudi koji brzo se popnu ka nekim nebeskim visinama, teško se tu održe zato što dolaze drugi koji su slični ili malo bolji od njih i to je veliki točak koji gazi sve pred sobom, ali ja nisam takva osoba da bih to sebi mogla dopustiti. To je jedan veliki stres i za organizam i za živce, tako da bolje je ovaj put. Vi ste bili članica grupe, karijeru unazad koliko godina gradite samostalno. Koliko je lakše zapravo samostalno graditi karijeru ili je to možda zapravo i teže? Pa eto, tu je to negdje. Možda je lakše što se ne morate dogovarati sa 5 ostalih djevojaka. Ali teže je u tome što je uvijek u grupi bio jedna odgovorna osoba koju ste sve svoje brige mogli prepustiti, tako da niste se morali ni oko čega brinuti. Što se kaže, mozak napašu i samo pjevaj. A ovdje ipak sve je na meni. Sve moram da razmišljam i o stylingu, i o pjesmama, i o nastupima, i o medijskim člancima. Sve moraš sam da razmišljaš zato što nema neke profesionalne menadžmentske agencije koje bi se to sve moglo prepustiti. Bar ja nisam našla. Možda u Tuzli nema, ne postoji, ali možda u Sarajevu ima. Ali tako da sve to ima svojih prednosti i svojih mana. Ipak možda solo put je malo lakši zato što ste onda duplo više zadovoljni onim što postignete. Znate da je to vaš trud i ako nešto pogriješite znate da ste sami krivi i drugi puta ćete pametnije, kao što kaže Džiboni. Da, svakako. Evo, spomenuli ste vaš novi projekat, saradnja sa klapama, šta možemo očekivati, da li će se to ekranizovati, da li će biti neka promocija? Ja se nadam, evo sve zavisi od gospodina Darka, on neumorno traži te sve detalje, on to uređuje, sređuje, bar na meni je da koliko mogu, evo ovdje u Bosni i Hercegovini malo da još zainteresujem publiku prije nego što to izađe, ne smijem još puno toga ni otkrivati, ne smijem te pjesme toliko ni forsirati, ni medijski promovisati, ali on sarađuje i sa Branom Likićem iz Sarajeva i mislim da je već dogovoreno u februaru ili martu mjesecu da bi trebao da izađe taj album, a nakon toga nadam se i nekim snimanjima, spotovima, zajedničkim nastupima na raznim festivalima u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Elem, imamo mnogo planova, nadam se da će se makar pola od tih planova ostvariti u 2015. godini, ipak to sve ne zavisi samo od nas, zavisi i od mnogo drugih uslova. Takav je posao nas u estradi, ne zavisi puno toga od nas. Da, pa eto, nadam se da će to, ako ništa, barem doći do velikog broja slušalaca i gledalaca, da imaju priliku da to ocijene i da kažu svoje mišljenje i svoj sud o tome kako to zvuči neki novi Sevdah na dalmatinsko-bosanski način. Ali tako nastavljam i dalje sa svojim solo planovima i putevima u 2015. godini. Dosta nastupa, novih pjesama i tako. Sve ide u krug. Mi vam svakako toga puno želimo još i u 2015. godini. Hvala vam puno što ste danas došli iz Tuzle, što ste predstavili svoj novi projekat. Svakako preporučujemo svim gledateljima da posjete vaš YouTube kanal i da poslušaju tu do sada malo neobičniju saradnju koja će svakako doći do naših gledatelja i slušatelja. Da, hvala vama na pozivu i nadam se u nekoj drugoj prilici ili u nekoj drugoj emisiji da nas 12 na sceni otpjeva par sevdalinki sa okusom soli u programu Face televizije. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama. Ponovo smo tu sa vama, družimo se sve do 18 sati. Danas vas pitamo, zapravo pozivamo vas da komentarišete nastup naših rukometaša na svjetskom prvenstvu. Znate šta se dogodilo sinoć, doživjeli smo nažalost još jedan poraz, ali svakako naše rukometaše treba podržati i zahvaliti im se na tome što su ostavili srce na terenu u ovim utakmicama, koliko su ih zapravo i odigrali. A vi svakako i dalje pratite naš program, pratite naše društvene mreže FaceTV Sarajevo, pratite našu web stranicu www.facetv.ba na kojoj ćete zapravo moći pronaći najsvježije informacije i sve ono što naša vrijedna ekipa radi u Kataru, Nirvez Bašić i Vedad Čurković. A mi vas u narednom prilogu vodimo u Staru pravoslavnu crkvu. Prilog je pripremila kolegica Fatima Šehović, pa saznajte u nastavku šta je zabilježila. Muzej Stare pravoslavne crkve nalazi se u samom srcu starog grada, u neposrednoj blizini Baščaršijskog trga. To je jedan od najstarijih muzeja. 1890. godine je otvoren za posjetitelje. Staru pravoslavnu crkvu odlikuje stil srednjovjekovnih bizantskih građevina. Centralni dio je okružen lukovima i galerijom. U unutrašnjem dvorištu nalazi se muzej sa vrijednom zbirkom ikona iz vremena od 13. do 19. stoljeća, brojni rukopisi, liturgijski i umjetnički eksponati. Muzej ove crkve ima oko 700 eksponata. Stara pravoslavna crkva u Sarajevu je ljudima tradicija koju gaje. O značaju ove crkve govori i 60 historijskih dokumenata koji se čuvaju u Istanbulu, gdje stoje podaci da se ova stara pravoslavna crkva spominje čak u 6. stoljeću, na osnovi čega se može tvrditi da je crkva zadržala prvobitni izgled, jer osmanske vlasti nisu dale da pravoslavci sagrade veću crkvu. Sreća našeg muzeja što nije veliki i što je u okviru crkve, tako da ga crkva uvijek na jedan poseban način dotira, izdržava i zato jeste neprestano otvoren. Što se tiče samih eksponata, tu su veoma vrijedni eksponati, a prvenstveno mislim na ikone. Ta kolekcija ikona koja se nalazi ovdje rangirana je među prvih 5 u svijetu i to je naprosto jedna neobičnost da se nekakva vrhunska djela, na primjer postvizantijske umjetnosti, uopšte nalaze kod nas u Bosni i Hercegovini. Muzej Stare pravoslavne crkve u Sarajevu 5. je po vrijednosti eksponata u svijetu. Ikona Liturgija pravednih i paklene muke grešnih, vlasništvo Muzeja Stare pravoslavne crkve u Sarajevu, do marta će biti izložena na Evropskoj izložbi Bizantijskog i hrišćanskog muzeja u Atini u okviru obilježavanja 4 stoljeća od smrti čuvenog El Greka. Tamo se održava izložba koja se zove Dominikos Theotokopoulos prije El Greka i traje negdje do kraja marta. Veoma je bitno i veoma je važno to što učestvujemo u okviru tog jednog svjetskog projekta i evo ja sam imao tu priliku da budem i na otvaranju te izložbe. Zaista Bosna i Hercegovina, Sarajevo, Stara crkva na Čaršiji su spomenuti u svim medijima grčkim i dalje gdje je ta ikona otišla. I ono što je za nas posebna čast u okviru te izložbe gdje su se nalazila i druga El Grekova djela i također djela drugih italokritskih majstora koji su radili, živjeli u tom periodu, ta naša ikona ima jednu posebnu sobu. Ovo je tek dio eksponata koje posjeduje ovaj muzej. Tu su i vezovi odjeća od zlatnog brokata, crkvenih draperija, vezenih i tkanih pojaseva, metalni predmeti, stari novac, etnografski rekviziti i stareinsko oružje. Stara pravoslavna crkva i Muzej Stare pravoslavne crkve su jedni od objekata koji svjedoče o historiji Bosne i Hercegovine. Pored vjernika, godišnje je posjeti desetine hiljada turista. Vidjeli ste prilog o staroj pravoslavnoj crkvi koja je zapravo jedan od najstarijih ali i najvrijednijih spomenika u Bosni i Hercegovini i Sarajevu. Ako do sada niste posjetili ovaj muzej, obavezno obiđite, nalazi se u samom centru grada, u srcu Baščaršije. A evo jedna informacija za sve ljubitelje fudbala, tačnije portugalskog reprezentativca Cristiana Ronalda. On je naime pristao da se odjene kao beskućnik kako bi iznenadio jednog dječaka u centru Madrida. On je u jednoj od ulici snimljen kako skida periku i brkove i grli mladog navijača svog tima Real Madrida, a ovaj video objavljen je na Instagramu, tako da evo ako ste fan Cristiano Ronalda koji je proglašen za najboljeg portugalskog nogometaša svih vremena, posjetite njegov Instagram profil i pogledajte ovaj interesantni video kako je on na ulicama Madrida zapravo obradovao svog vjernog navijača. A mi ćemo sada napraviti jednu malu muzičku pauzu i onda se ponovo vraćamo u studio Zimskih faca i sa vama se družimo sve do 18 sati. Vijest koja je šokirala BiH javnost je zapravo vijest o smrti Kemala Montena, muzičara i velikog umjetnika koji će svakako nedostajati BiH muzičkoj sceni. A Kemal Monteno će biti sahranjen u srijedu 28. januara na groblju Bare. To je potvrdio Ivica Šarić, ministar kulture i sporta kantona Sarajevo i veliki Kemin prijatelj. Ispraćaj iz Zagreba je u ponedjeljak u 15 sati. Komemoracija slavnom sarajevskom kantautoru će biti održana u Narodnom pozorištu u Sarajevu u 12 sati, a sahrana u 15 sati na groblju Bare. Od Keme će se oprostiti članovi porodice, mnogi prijatelji i poštovaoci njegove muzike, koja je ostavila snažan pečat na živote mnogih generacija. Kemal Monteno je preminuo jučer u Zagrebu u 67. godini svog života. A vi ćete sada u nastavku pogledati djelić atmosfere sa Keminovog koncerta u Beču, koji je organizirala Fantasy Production, zapravo poznati producent Fantom, i ovo što ćete sada vidjeti je zapravo Kemina odjava sa ovog koncerta i pozdrav njegovoj publici koja je došla da ga pozdravi, mnogobrojna kao i svakoga puta što je to bilo na njegovim koncertima. Ja nisam megaloman, nisam mega zvijezda, nisam mega gladan, ničega. Nek nas bude ovoliko koliko nas sad ima. Hvala ti za toliko ljudi. Važi, Kemo, I love you. Da si mi živ i zdrav, volimo te. Ovo znam, što si rekao, ovo na engleskom ne znam. Da ti kažem, mi sve nećemo naše riječi zaboravili. Mjesto da kao volim te, on kao mene I love you, ko da sam ja. Reci, Kemice, hvala. Molim vas lijepo, drago mi je da je jedan Fantom ovdje u Beču koji se bavi nekim lijepim stvarima. Evo, hvala njemu što je doveo Radeta I mene. Nadam se da ćete svi to tako lijepo zabavljati. I kad bude Dino, naravno, I Halid, to sve naša raja, sve to naš mentalitet, naša ljubav. Eto, dođite da ih pozdravite I živate. Hvala vam puno. Plesni klub Aster uz pokroviteljstvo internacionalne plesačke organizacije ovog vikenda u Sarajevu organizuje 7. Sarajevo Salsa Kongres. Oko 800 plesača I plesačica iz cijelog svijeta učestvovaće na brojnim edukativnim radionicama koje će predvoditi neke od najboljih instruktora I instruktorica latinoameričkih I modernih plesova, a centralna gala večer održat će se u subotu 24. januara u kongresnoj dvorani hotela Holiday sa početkom u 22 sata. Navodeći da su učesnici I učesnice već počeli pristizati u Sarajevo, vlasnik plesnog kluba Aster I predsjednik organizacionog odbora Vedran Marčeta istakao je da se raduje još jednom susretu I druženju sa kolegama I kolegicama. Kaže da je sve spremno za početak 7. izdanja najvećeg plesnog događaja u Bosni I Hercegovini. Ples je univerzalni jezik kojim zajedno širimo pozitivnu energiju, a vjeruje da će, pored dobrog druženja, usvojenog znanja I novih poznanstava, kreirati I nove saradnje kojima ćemo nastaviti praksu da plesom brišemo granice. Naveo je Marčeta te je pozvao građane I građanke da se pridruže kongresu bez obzira da li imaju plesno iskustvo ili ne. Marčeta je dodao da na kongresu, kao I na drugim projektima plesnog kluba Aster, organizacijski radi 20 mladih ljudi koji tako stiču radno iskustvo I ostvaruju nova poznanstva I kontakte koji će im pomoći u budućim karijerama. Marčeta se na kraju zahvalio svima onima koji su zapravo podržali ovaj kongres, a plesni klub Aster osnovan je 1986. godine te je dobio ime po čuvenom američkom plesaču Fredu Asteru, a posebnim zalaganjem članova kluba Plesni savez Bosne I Hercegovine 1994. godine ušao je u Internacionalnu federaciju sportskih plesova. Aster je svoj rad sticajem okolnosti zaledio 2000. godine, ali zahvaljujući entuzijazmu svjetskog prvaka u salsi Vedrana Marčete ponovo je aktiviran protekle godine. godine. Vi ste njega imali priliku gledati i slušati u okviru zimskih faca, ali nedavno u okviru uzbuđenja kod kolegice Monike Šemunac. Upravo su razgovarali o ovom projektu. Evo, čuli ste ovog vikenda veliki salsa kongres. Svakako posjetite ukoliko volite da plešete ili ukoliko želite da naučite da plešete. A u nastavku, ako volite ples i muziku, ćete sigurna sam uživati jer slušamo još jednu muzičku numeru. Nadam se da ste uživali u ovoj muzičkoj numeri, ali i da ste uživali u još jednom izdanju zimskih faca. Hvala vam što ste i danas proveli uz male ekrane i što ste bili uz našu emisiju. Ja se svakako nadam da ćete to isto uraditi i sutra u terminu od 17 sati, kada će vas iz ovog studija pozdraviti moje drage kolege Mirza Salković i Adnan Baručija. Ja vas do tada pozivam da pratite i dalje program Face televizije, da gledate redakciju Eurobiznisa večeras, da odmah posle toga pratite i Fejsov dnevnik koji počinje u 19 sati i 15 minuta. Pišite nam na naše dobro poznate e-mail adrese, pratite našu Facebook stranicu FaceTV Sarajevo kao i web stranicu facetv.ba i svakako i dalje vi budite uz naš program. Vidimo se u petak u okviru Face magazina. Doviđenja!